Pozdrav svima i dobrodošli na Domovinski štit, mjesto gdje zajedno analiziramo vojne teme. Ako vam se sviđa što radimo ovdje, ostavite like, komentirajte i pretplatite se. Krenimo u današnju Hoće li temu. nakon materijalne vojne pomoći Europa u Ukrajini slati i vojnike? Naime, europski čelnici, a među njima i Andrej Plenković, raspravljali su o slanju do 100.000 vojnika u Ukrajinu u trenutku kada nastupi primirje. Ovo se odmah prometnulo u glavnu temu hrvatske predsjedničke kampanje nakon reakcije Milanovića. Katarina Vrečić. Europski vojnici na ukrajinskom tlu. Ne može dok sam ja predsjednik, odmah je reagirao Zoran Milanović. Slušamo o nekakvih 100.000 europskih vojnika u Ukrajini. To je manijakalno. Dakle, to se neće dogoditi što se Hrvatske tiče nikada. Ljudi mogu biti mirni. Dakle, dok sam predsjednik i vrhovni zapovjednik, hrvatski vojnici će ići tamo gdje mi ocijenimo. Na kraju ja. Na inicijativu francuskog predsjednika Emmanuela Macrona pokrenuti su razgovori između EU čelnika o slanju 40 do 100.000 vojnika u mirovnu misiju u Ukrajinu u slučaju da dođe do prekida vatre ili mirovnih pregovora. Milanoviću je to očito tema kampanje, odgovara premijer iz Brisela. Ufam se u racionalno rasuđivanje hrvatskih ljudi, jer ovo je sad jako zabrinjavajuće. Govori o temi koja uopće nije dogovorena, nije odlučena, govori o tome što se špekulira, kad bi, ako bi i to ne znamo kada, niti tko bi. Prema tome, takve teze služe samo plašenju hrvatskih ljudi. Nakon Milanovićeve odbijenice slanja hrvatskih vojnika u NSAT-u misiju u Njemačku, ovo je drugi sukob s Plenkovićem u vojnom djelovanju oružanih snaga. Mi nismo ovce i nismo goveda koji idu u minsko polje. A to od nas želi napraviti Plenković, koji svaki puta iz Brisela dolazi sa blesavim idejama, tamo nikad nikome ne proturječi i ovdje gnjavi i ugnjetava ljude. Vidjeli ste njega i njegove adlatuse, umjesto da imaju retoriku da je Rusija agresor, Ukrajina žrtva, oni govore o zaraćenim stranama. Sasvim je jasno da je njegov narativ isključivo proruski, vuče Hrvatsku pod ruske skute. HDZ-ov koalicijski partner kaže da puno toga o slanju vojnika u Ukrajinu nije poznato. No ipak se doznaje da nema jedinstva među EU čelnicima za donošenje takve odluke zato što bi takav potez povećao rizik od konfrontacije Europe s Rusijom. Navodno su za sudjelovanje zainteresirane Francuska, Njemačka, Italija, Poljska i Velika Britanija. Naravno, Macron se opet poigrava svojim inicijativama, čas glumi europskog lidera, a čim zagrmi sa zapada i istoka, povlači se u sjenu. U suštini, ovo je još jedna od onih europskih inicijativa koje možemo smjestiti u kategoriju dobrih želja, ali bez stvarnog smisla, posebno jer primirje još uvijek nije na vidiku. Jasno je da svijet traži političkog spasitelja, a mnogi ga vide u liku. Ova inicijativa upravo to potvrđuje. Očekuje se da će Trumpov povratak na vlast donijeti dugo priželjkivano primirje, dok Europa, da bi ostala koliko toliko relevantna, izlazi s ovakvim prijedlozima. S obzirom na to da Europa nema jedinstven stav niti političku kičmu, a kormilo je već odavno prepušteno Americi, uz povremene pokušaje Macrona, Orbana i drugih da istaknu svoje ambicije, fokusiramo se na Trumpove opcije za brzo rješavanje ovog sukoba. Kako je Trump već najavio brzo rješenje rata, osvrnut ćemo se na dvije ključne mogućnosti koje mu stoje na raspolaganju. Ukratko, prva mogućnost, da stane na stranu Putina, udari šamar svim svojim saveznicima i time dovede u najteži položaj Ukrajinu koja će ostati bez vojne i financijske podrške Amerike, kao i jednog dijela Europe. I drugo, jedino stvarno rješenje koje Trump može ponuditi jest ono što će biti neprihvatljivo i za jednu i za drugu stranu. U ovom slučaju, to bi značilo da Putin dobije određeni dio teritorija u Ukrajini, dok Ukrajina postane punopravna članica NATO-a. Sve ostalo vodilo bi se ka novom ratu, čim Rusija obnovi svoje kapacitete za proizvodnju i mobilizira svježe snage. Samo ovakav pristup može garantirati dugoročni mir u Ukrajini. Međutim, situacija nije ni blizu tako jednostavna. Da bi Trump potaknuo Putina na kompromisno rješenje u kojem Rusija i Ukrajina gube nešto, mora osigurati podršku Kine, što je s obzirom na njegovu povijest sukoba s kineskim vlastima prilično izazovno. S druge strane, Putin još uvijek može odugovlačiti i čekati povoljniji trenutak za pregovore. Trump, međutim, nema luksuz tog vremena, jer je javno obećao da će problem riješiti u samo jedan dan.
Putin to može jednostavno odbiti, što Trumpa stavlja pred dilemu. Hoće li se opravdati zbog neuspjeha, postati nesposoban starac poput Bidena, za kojeg je ranije govorio, ili će se pokazati kao macho man i kao alfa vođa, te otežati situaciju Zelenskom, pogurati Putina da brzo završi posao, te time održi svoju javnu sliku. Druga opcija podrazumijeva dulji period diplomatskih aktivnosti s obje strane, za koje nisam siguran da Trumpov ego može izdržati. Stoga je daleko realnije očekivati da će, ako Putin odbije, krenuti s agresivnom retorikom, prijetnjama o većim isporukama naoružanja, što će naravno rezultirati Putinovim prijetnjama nuklearnim oružjem po tko zna koji put po redu. Budite slobodni, napišite svoje mišljenje u komentarima. Što mislite? Hoće li doći do promjena nakon što Trump ponovno preuzme vlast i koliko će utjecati na situaciju u Ukrajini? To je sve za danas. Ako vam se svidjelo, ostavite like, komentirajte i pretplatite se za još analiza i tema. Do sljedećeg puta, ostanite snažni i budni.